Najprije ću u posudu gdje ću mjesiti tijesto dodati 290 ml hladne vode. U tu vodu ću dodati 3 grama suhog kvasca. Zatim ću tu dodati 1 žličicu šećera. Sada kada smo to pomiješali, unutra ću dodati brašno. Ovdje imam tip 00 brašno. Ako ga nemate, ako ga ne možete nabaviti ili ako vam je jako skupo, možete koristiti tip 550. Od pola kile brašna stavit ću 3/4 brašna odmah sada i miješati da se poveže voda i brašno. Sada ću unutra postepeno dodavati 15 grama soli. Prvo ću dodati 1 žličicu, zatim ću dodati 2 žličicu i 3 žličicu. Sveukupno 15 grama soli. Kad smo to izmiješali, na posljedku dodamo svo preostalo brašno. I nastavimo mjesiti tijesto. Najprije ću ja sa ovom špatulom. Dokle bude išlo, onda ću nastaviti ručno mjesiti ovo tijesto. Nastavite miješati još 10 minuta dok ne dobijete savršeno glatku masu. Vrijeme je da ga prebacimo na radnu površinu. Pokrijemo ga ovako folijom. I pustit ćemo tijesto da odmara sat vremena. Vrijeme je da maknemo foliju. Podijelite tijesto na 3 jednaka dijela na ovaj način. Evo ovako. I sad ove 3 komada tijesta, od njih ćemo napraviti kuglice isto kao za napoletansku picu. Podbacivat ćemo tijesto ovako i ispod ćete imati ovakav jedan džep koji ćemo paziti da ga zatvorimo kako bi svi plinovi ostali unutra u kuglici. Evo, ovo je jedna kuglica tijesta za picu i njega ćemo staviti u jednu posudu. Ja sam stavio unutra šemolinu. Ako nemate šemolinu, ona je inače koristi za picu. Ako nemate šemolinu, stavite obično brašno unutra da se sve ne zalijepi. Evo. To je to. Sada ću tu posudu prekriti folijom. Ovako. Kada smo posudu prekrili folijom, stavit ćemo je u frižider na 24 sata i tada ćemo imati spremno tijesto za izradu pice nakon 24-satne hladne fermentacije tijesta. Prije samog izrade pice, prije nego što budete razvlačili tijesto, izvadite iz frižidera tijesto i pustite ga na sobnoj temperaturi minimum sat i pol vremena da tijesto poprimi sobnu temperaturu i onda će biti tek spremno za izradu. Vrijeme je da napravimo umak. Staviti pola sjeckanih rajčica i pola pasate, pola pasirane rajčice. Zatim ćemo u taj umak staviti 5 grama soli i 3-4 velika lista bosiljka. Zatim ću to vrlo kratko izmiksati štapnim mikserom. To je to. Ne smijete previše miksati jer će se razvodniti sos, a to ne želimo. Sad krećemo sa razvlačenjem tijesta. I evo, nakon 24 sata tijesto izgleda ovako. Tijesto je spremno za razvlačenje. Stavit ću malo šemoline na radnu površinu. Ako nemate šemolinu, vi slobodno koristite brašno
koje ste koristili za izradu pice. Počet ćemo graditi picu izvana prema unutra. Na taj način što ću prvo prstima napraviti rub i onda ću sredinu utisnuti. Znači vrlo jednostavno. Krenemo. Znači prstima radite vijenac, ovako, ovako, tako. Evo. Vrlo je jednostavno. Evo. I sada ću istisnuti ovaj zrak u sredini prstima, tako. Sada je vrijeme da dlanovima samo još unutra raširimo tijesto prije nadjevanja. Znači samo unutra lagano raširite tijesto. Tako, očistite plohu od viška šemoline. I evo ga, imamo picu, savršenu, okruglu, savršeno lijepu picu koju ću sada nadjenuti. Ovako. Gledajte da ne stavite previše pica umaka i pazite da ne pređete rub pice. Tako. Evo ga. Zatim ću picu nadjenuti sa ribanom mozzarellom. Ovako. Ideja američke pice zapravo da ona nije prebogata, nema previše toga na sebi, vrlo jednostavno za napraviti. Tako da ne morate prenatrpati sa sirom. Evo ga. Stavio sam ribanu mozzarellu i na kraju malo prstohvat, možda malo više, ja volim više, parmezana. I to je sve. Ova savršena pica je spremna za pečenje. Stavit ću malo šemoline na lopatu. Ne previše. Tako. Uštipnut ću picu. Ovako. Malo ćemo je popraviti. Na lopati raširiti. Tako. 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 Znači 250 stupnjeva je dovoljno za američku picu. Evo, ispekao sam picu do zlatno žute korice i sada ću tek staviti pepperoni. Nemojte odmah na početku stavljati pepperoni gore ili salamin kako god ga zovete, jer će izgorit će dok vi spečete picu, pepperoni će izgoriti. Evo ga, pečem dalje picu i pogledajmo kako izgleda kad se pica ispeče za još jedno 2 minute. Evo, pogledajte ovu divotu. Kako hrska. Korica savršena, šuplja.